donosi Dormeo. Posjetite Dormeovu Facebook stranicu i osvojite rješenje za kvalitetno spavanje vrijedno 5000 kuna. Dormeo, za udoban i prozračan san. Super četvrtak pred nama, uglavnom sunčano i vedro, posvuda nešto malo slabe bure uz Jadransku obalu, ali do sredine dana potpuno će nestati. Županja 3 stupnja, Čakovec -1, 12, Zadar, Osmica, na kopnu temperature od 12 do 17, čim sunce malo jače zagrije. Na moru super, od Da plaćate stvarno, ne se udovati. Plaća i više neke stvari. Ovo je odvrđuje.